Ćao svima, ja sam Gi, danas ću vam pokazati kako promeniti temu na... Sad ću vidite, evo na primjer, vidite kako je sad Google moj i da vidite kako će pre, ja ću ovaj link ostaviti u deskripciji, uđite tu. Evo sad za šta želite, evo ja ću na primjer, ajde za... Pa za Google, zašto smo to i tražili, ajmo. Sad ne googlite ako imate. Sad šta hoćete, ovako plavo ću ja na primjer ovo i sad čekajte, evo kada se ovako da use this stylish first install stylish, uđite, dodaj, čekate, evo ga, install it stylish, potvrdi i evo ga. Sad kad uđete na Google, evo ga plavi je, samo da se čita i to je to.